Dobrovan 176 i uspjeva. A treće mjesto brončna medalja osvojila Ivana Zelko, Međimurje Čakovec, 160 cm. Drugo mjesto Tihana Jeletić, Dinamo Zrinjeva, 170. I prvo mjesto zlatna medalja Monika Podlogar, Kruga Žanje, 176 cm. Čestitke velikama, a vraćamo se na prolaz prve skupine na 800 metara za seniore. Bojčić je to dnevno kolo.